pozdrav ljudi moje ime je josip vučko i magistar sam kineziologije ja sam obrađivao temu joge putem mojeg diplomskog rada i tema je bila joga kineziološka aktivnost ili nešto više korijen riječi yoga dolazi od riječi juj što znači ujarmiti povezati sjediniti kako bismo odgovorili na pitanje što je to joga bitno nam je razumjeti pet osnovnih pojmova hinduizma prvi pojam je maja oni vjeruju da je ovaj svijet kozmička iluzija. Da je prava stvarnost duhovna stvarnost, a ne ova materijalna koja nas okružuje. Unutar maje dijeluje samsara. To vam je krug opetovanih cikličnih rađanja i umiranja. Srodan pojam je reinkarnacija. Motor koji pokreće samsaru naziva se karma. To je uzročno posljedična veza dobrih i loših dijela. Znači, ukoliko čovjek čini dobro u životu, u sljedećem će mu biti dobro. Ukoliko čini loše, u sljedećem životu će mu biti lošije. Četvrti pojam je nirvana. To je stanje transcendentno izvan kozmičke iluzije maje te opetovanih cikličnih rađanja i umiranja. Stanje u kojem je dokinuta karma. To je stanje nirvane. I peti pojam je joga. Znači, joga je skup sredstava... Skup tehnika koje omogućuju postizanje oslobođenja, mokše, od čega od maje, kozmičke iluzije, od opetovanih rađanja i umiranja, te s ciljem dokidanja karme i postizanja stanja nirvane. Kroz povijest se profiliralo različit broj i različiti oblici joga, ali nama je nekako najzanimljivija uh, hata yoga, pošto je ona najučestalija u centrima fitness industriji i možda ćete se najčešće s njom susretati. Hata yoga, uh, ona se sastoji, ona je baza i temelj svim jogama. I nju čine, a sane položaj tijela, uh, prana jama ili vježbe disanja, te dajana, odnosno meditacije. Uh, asane položaj tijela, to su vam oni različiti položaji kretnje, vježbice, popularno rečeno. I one služe prvenstveno kako bi osoba bila fizički jača i snažnija, kako mu tijelo ne bi predstavljalo prepreku na tom konačnom putu oslobođenja. Prana jama ili vježbe disanja vjeruje se u hinduizmu, znači da čovjek udiše pranu, ne samo uh, zrak i kisik, a prana vam je kozmička energija i putem vježbi asane i pranajame čovjek povećava kapacitet tijela za pohranu te kozmičke energije prane. I treći dio hata joge vam je dajana meditacija kao kruna puta joge. I sada, mi smo u mojem diplomskom radu analizirali vježbe koje se koriste u sustavu joge i u običnoj tjelovježbenoj aktivnosti. I došli smo do zaključka da nema, što se tiče anatomsko strukturalne izvedbe vježbi, nema nikakve razlike između vježbi koje se koriste u sustavu joge i vježbi koji se koriste u sustavu tijelovježbe. Pa u čemu je onda razlika? Razlika je u cilju te aktivnosti. Ukoliko je cilj izvođena, izvođenja tih vježbi religijsko-filozofske tematike, ukoliko se koriste metafizički pojmovi poput karme, samsare, čakri, prane i sličnoga, u tom slučaju te vježbe su yoga, odnosno vježbe u sustavu joge. Ukoliko se te vježbe koriste kao tjelovježbena aktivnost u svrhu postizanja zdravlja, razvoja motoričkih sposobnosti i sl. U tom slučaju te vježbe su kinezijološka aktivnost, odnosno tjelovježbena aktivnost i ne mogu se nazivati jogom. Analogije radi, to vam je kao na primjer da imate prvi A razred u srednjoj školi i oni odluče otići na hodočašće pješice od škole do Marije Bistrice. I dok oni hodaju, oni mole krunicu, oni razmatraju tajstva i pri tome hodaju, fizički su aktivni. I idu prema Mariji Bistrici. U tom slučaju ne možemo reći da, su fizički, da je to tijelo aktivnost. Mi to nazivamo hodočašćem jer je prvenstveni cilj odnos s Bogom. Dok imamo prvi B razred koji isto krenu od iste škole do Marije Bistrice pješke, ali oni idu kao izlet. Hodat će, pa će malo brže, hodat malo sporije, malo će tačkarati i oni uopće ne razmišljaju o toj religijskoj tematici. Znači, oni su samo s ciljem fizičke aktivnosti krenuli na taj put. Mi ne možemo reći da je to hodočašće. Znači, prvi B razred ide biti tjelesno aktivan. Tako vam je i u slučaju joge. Ukoliko se koriste te vježbe s ciljem, Uh, postizanja oslobođenja dokidanja karme izlaska iz samsare s ciljem postizanja nirvane samadija u tom slučaju te vježbe su isključivo yoga. joga bez, bez uh, duhovnosti ne postoji sve ostalo ukoliko se oduzme duhovni aspekt iz sustava joge u tom slučaju te vježbe prestaju biti joga ukoliko želite izuzeti iz čizburgera sir ne možete ga više nazivati čizburger, već hamburger. Zato što u njemu nema sira. Tako je i yoga. Ukoliko iz nje izvučemo taj i maknemo duhovni aspekt, više ne postoji yoga. To, to je tjelovježbena aktivnost. Ali što nam se dešava? I susrećete se s tim pitanjem. Pa, moj prijatelj vježba jogu, ali tamo nema nikakve duhovne konotacije. Oni uopće ne razmišljaju o tome. Da, ali ako vam neko, neki stranac nudi bombom vi ne znate li taj bombon može biti najbolji bombon na svijetu, ali ne trebate ga uzimati od stranca zato što možete ga uzeti od, ne, od prodavačice u trgovini. Sigurnije je, radi prevencije. Tako i s jogom. Ne trebate ići uh, vježbati jogu pored toliko kinezioloških aktivnosti, tjelovježbenih aktivnosti koji su sigurne, provjerene i znanstveno utemeljene.